Molitva zahvale na kraju dana. Gospodine Isuse Kriste, stojim pred Tobom na kraju ovog dana s srcem punim zahvalnosti. Hvala Ti na svakom dahu, na svakom susretu i na Tvojoj neprestanoj prisutnosti koja me vodila kroz protekle sate. Isuse, hvala Ti za Tvoju strpljivost i milosrđe u trenucima moje slabosti, za snagu koju si mi dao da nadvladam današnje izazove, za svjetlo Tvoje riječi koje mi je pokazivalo put. Marijo, majko moja i kraljice, Tebi povjeravam ovaj dan koji je iza mene. Hvala Ti što si me svojim majčinskim zagovorom čuvala i što si me, kao i uvijek, blago usmjeravala prema svome sinu. Marijo, hvala Ti što si bila moja utjeha u trenucima nemira. Što me učiš kako u poniznosti reći, evo me, Božjoj volji. Što pod Tvojim plaštem pronalazim siguran zaklon. U Tvoje ruke, Gospodine, predajem duh svoj. Marijo, majko milosti, budi uz mene dok sklapam oči i čuvaj moj počinak. Sveti anđele čuvaru, bdi nada mnom i mojom obitelji ove noći, neka moj san bude na slavu Božju, kako bih se sutra probudio spreman za novi dan služenja i ljubavi. Amen.